Božoj Edvige Carboni, djevica Marija je ostavila sljedeću poruku o vrlo važnom datumu, datumu kojeg pakao mrzi. Gospod govori, danas je 8. rujna, blagdan moga rođendana. Kćeri moja, vjeruj u mene, sve milosti prolaze kroz moje ruke. Ovaj datum je jedan od datuma koje pakleni neprijatelj najviše mrzi, jer svojim rođenjem došao je i spas svijeta. Dan 8. studenog 2018. je Papa Franjo dobro i čudo pripisano zagovoru Edvige Carboni. Edvige Carboni bila izvanredan mistik. Provela život između prirodnog i nadnaravnog, između ljudskog i božanskog. Imala interakciju s nadnaravnim svijetom. Ukazivalo joj se Marija, Isus i sveci. Primjela je stigme i mnoge druge duhovne darove. Stoga vjerujemo u tu poruku kada je Gospa rekla da 8. rujna Satona mrzi. Jer s rođenjem djevice Marijem došao je spas svijeta, spas svima nama. I vjerujmo, kroz njezine ruke prolaze sve milosti. Stoga vjerujte joj. Također, Edvigi se jednom ukazala je djevica Marija sa suzama u očima. Edviga ju je upitala, zašto plačeš? Gospa govori, plačem jer ne mogu blažiti gnjev mog sina protiv ljudskog roda. Ko ljudi ne čine pokoru, rat neće završiti. Moja kćer i neskromna moda i nepoštenje razbjesnili su Boga. Molite i činite pokoru. Često molite krunicu. To je jedino moćno oružje za privlačenje blagoslova s neba. Nakon pričesti, Edviga govori kako je bilo ekstazi, te da je vidjela djevicu Mariju kako drži košaru, punu bijelih krunica i drugih boja. Djevica uzimala krunice, davala ih ljudima. Svakog zrnca krunice spuštala se neka vrsta mirisne vode. Zatim je rekla, ovim ćete krunicama ugasiti požar koji se proširio. To je najmoćnije oružje. Čovjek ne može pronaći moćnije oružje. Jednom drugom prilikom je Edvige napisala, nakon svete pričesti vidjela sam anđela koji imao prekrasne perunike ruže. Rekao je, ako svaki dan moliš krunicu s vjerom i s pozornošću, ja ću oblikovati ruže od zdravo Marije i perunike od Oče naš. Sastavit ću ih da naprave prekrasnu krunu koju ću ti dati u nebu. Zato moli krunicu osobito u svibnju. Jednog dana također imala je viziju opet nakon svete pričesti. Našla su preri i na prijestolju vidjela Mariju, pokrivenu velikim plaštom. Na ravnici je bio strašan vjetar i oluja. Pojavio se Ivan Bosko, trčao je kroz oluju. Pozivao ljude da se sakriju pod Marijin plašt. Tisuće su se sklonile pod Marijin plašt, ali druge tisuće nisu htjele ući. Don Bosko usred oluje popeo se na stol i počeo propovjedati govoreći, umrijećeš svojom krivnjom, dođi pod zaštitu naše nebeske majke Marije. Sve milosti prolaze kroz njezine ruke, uzajmo se u njezin moćan zagovor. Ona majka ko nas voli i želi nam dobro. Neprijateljstvo ja zamičem između tebe i žene, između roda tvojega i roda njezina. On će ti glavu satirati, a ti ćeš mu vrebati petu. Evo, začeće djevica i roditi sina i naodjenut će mu ime Emanuel. Njezino je rođenje navijestilo radost cijelom svijetu.